2005. godine bave se oživljavanjem lika hrvatskog ratnika kroz prakticiranje tradicionalnog strelničarstva, srednjovjekovnog i renesansnog mačevanja, te ostalih vještina i sve uz korištenje što autentičnih kostima i oružja. Kao sekcija koja je započela prije 6 godina u Starom gradu u Dubovcu prilikom sajma vlastelinstva, sudjeluje na većini sličnih događaja u Hrvatskoj, pa eto tako su danas došli i ovdje kod nas na Medvedgrad. Evo sada ćemo ih malo predstaviti. Dakle, ovako, u plavom kutu vitez Gigi Maximus i njegov trener Jay O'Mighty. U crvenom kutu vitez Levi Nepobjedivi, ne znamo kako se to Levi Nepobjedivi, ali tako se piše, i njegov trener Vanja Dinamitna. Kako mala hračka, ne bih vjerovati. Svaka čast. Dakle, Gigi Maximus i trener Jay O'Mighty i vitez Levi Nepobjedivi i trenerica Vanja Dinamitna. Vitezovi, borba može početi. Evo je ova krasna srednjovjekovna glazba, prati ovaj njihov tempo borbe. Pomalo liči na balet, to nas izgleda samo čini. Ipak su to dječki koji jednu kuracu načem ovom nekom drugom glavu. Danas su očito malo usporeni. Vidite, zove su bili slabi, ali sad će njihove trenerice preuzeti glavnu ulogu. Baš me zanima, hoće li... Vanja Dinamitna još koji put bilo da radi žestako. Hoće odmah. Stvarno je Vanja Dinamitna, svako je čast, ima duha, ima ideja. Ovo ste muško na inost. I pošto skupina dolazi iz Karlovca, možete si pomisliti što će sada popiti, ne smijem reći ime tog pića, da ne bi bila reklama. Vidim da je Radler. Ne mogu niti pomisliti da bi sve nešto žešće Radlera. Dakle, dubrovački streličari iz Karlovce, kao i svi ostali, mi ćemo vidjeti kasnije na vidoškom turniru. A
nam sada Aureus Unicornis iz